Pozdrav svima! Dobrodošli u novi video na videologu Ripolitiku u kojemu komentiram 33. sjednicu Gradskog vijeća grada Rijeke. Današnja sjednica započela uz prosvjed građana ispred gradske vijećnice u organizaciji neformalne inicijative Stop devastaciji grada. A prosvjedu su se pridružile inicijative Stop neboderima na Kantridi te građana iz gradskog kvarta Belveder, koji su prethodnih dana prosvjedovali zbog prometnog kaosa u njihovom kvartu. Prosvjed su došli podržati pojedini oporbeni gradski vijećnici, a bio je dobro medijski pokriven. Gradonačelnik Filipović je u svom poznatom stilu prosvjedu karakterizirao više-manje predizbornom aktivnošću i odlučio ignorirati prosvjednike. Ukoliko i dalje želi prikupljati simpatije za svoju nezavisnu kandidaturu, to mu za sada baš i ne ide, čini mi se. S aktualnog sata izdvojio bih samo da je gradonačelnik podržao ideju da se u već više puta spominjanom stadionu Kantrida održi referendum, odnosno da se građani izjasne žele li da se stadion gradi zajedno s 3 100-metarska nebodera. Osobno bih ovakve najave nazvao također predizbornim aktivnostima, jer gradonačelnik jako dobro zna da bi za uspjeh takvog referenduma na njega trebalo izaći 50% birača, a takav broj ne izlazi ni na lokalne izbore. Na kraju, odluka o tome nesumnjivo će se lomiti na idućem sazivu gradskog vijeća. Što se same sjednice tiče, u prvom dijelu najviše vremena vodila se rasprava po točkama koje se tiču predškolskog odgoja i obrazovanja. Klub HDZ-a gotovo tradicionalno je predložio povećanje sufinanciranja vrtića privatnih osnivača kako bi se uskladila razlika između cijene za krajnje korisnike tih vrtića u odnosu na korisnike javnih, tj. gradskih vrtića. Argument gradske uprave da odbiju taj amandman bio je da nemaju utjecaj na to koliko privatni vrtići mogu dignuti ukupnu cijenu, pa bi na kraju moglo ispasti da se time ne pomaže krajnje korisnike, već same privatne vrtiće. Takva argumentacija nije bila prihvatljiva oporbi, pa su i nezavisna vijećnica Iva Rinčić i vijećnik akcije mladih Vedran Vivoda naglasili da stvarni problem proizlazi iz činjenice da grad nema dovoljne vrtićke kapacitete, te da bi stoga trebao u najvećoj mjeri olakšati financijski teret svim građanima čije djeca pohađaju vrtiće, bez obzira na to kod kojeg osnivača su im djeca upisana. Amandman HDZ-a nije prošao za dlaku, a rekao bih da su za to najviše presudili vijećnici Možemo, koji su zaključili da obje strane imaju dobre argumente, ali da njima prevagu ipak čini detalj da privatni vrtići mogu i dalje nastaviti dizati cijenu, te su zbog toga ostali suzdržani. Kako se god okrene, novih gradskih vrtića praktički i dalje nema. U drugom dijelu sjednice očekivala se burna rasprava o izmjenama i dopunama prostornog plana uređenja i generalnog urbanističkog plana. Međutim, gradonačelnik Filipović povukao je navedene točke sa sjednice nakon što je više klubova vijećnika najavilo da neće podržati te prijedloge, svaki iz svojih razloga, te je najavio dodatne konzultacije o toj temi. S obzirom da će lokalni izbori biti vrlo brzo raspisani, izražavam skepsu da će se o tome tako skoro glasovati. I još jedan zanimljiv moment dogodio se tijekom točke o polugodišnjem izvješću o radu gradonačelnika. Naime, vidjevši s kolikim žarom PGS-ov vijećnik Nikola Ivanić brani gradonačelnika Filipovića, zbilja sam se zapitao je li aktualna predsjednica gradskog vijeća Ana Trošelj i dalje PGS-ova kandidatkinja za gradonačelnicu. Ili je PGS opet pohrlio u zagrlje svojeg starog koalicijskog partnera SDP-a. Kako god bilo, gradonačelnik Filipović djeluje borbenije nego ikad, tako da se čini da je njegova nezavisna kandidatura samo pitanje dana. Toliko za danas. Ako vam se sviđa ovaj sadržaj, zapratite Ripolitiku na društvenim mrežama, poveznice su u opisu ovog videa. Do idućeg puta, do slušanja.